Poštovani gledatelji, dobar dan. Opasnost od poplava još uvijek prijeti, iako su se vremenske prilike popravile u središnjoj Europe. Do sad je poginulo najmanje dva. Mi ćemo sada i uživo do Mađarske, tamo je naša Barbara Štrbac. Barbara, kada se očekuje vrhunac vodenog vala i reci nam jesu li Mađari spremni? Hvala ti, Barbara, s novim informacijama s nama i u Dnevniku Nove TV u 19 sati. Vodeni val približava se i Hrvatskoj, ozbiljan je, ali ne bi trebao ugroziti sustav obrane od poplava. Naš parlament je službeno počeo zasjedati na novoj adresi, većina zastupnika prvi je put u novoj. U novim prostorima nisu se svi dobro snašli, stepenice su dosta visoke, pa je SDP-ova Barbara Antolić-Vupora zapela za jednu. U novoj sabornici zasjedanje, kako to i inače bude, počelo aktualcem, dok na još dva mjeseca istražni zatvor produžen je Albanki Klevisi Meri, koji se tereti da je iz nehaja usmrtila dvoje. Darinko Dumbović osuđen je na djelomično uvjetnu kaznu od godinu i sedam mjeseci zatvora. Iza rešetaka provešće se. Završen je očevid na požarištu osječkih skladišta, koja su posve izgorjela tijekom noći u nedjelju. Uzrok požara je neispravan razvodni ormarić u jednom od prostora. Sve više ljudi okuplja se na sudu u Parizu kako bi podržalo žrtvu mučnog višegodišnjeg silovanja. Velika akcija australske policije, razotkrili su aplikaciju sa šifriranim porukama koju su. Hrvatska ratna mornarica slavi 33. rođendan. Na svečanoj proslavi bio i predsjednik Republike Zoran Milanović, vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Počela je trodnevna međunarodna UNICEF-ova konferencija, više od 1000. U nastavku o slučaju Sergeja Trifunovića, kojeg je nakon suda opet odvela policija teškim optužbama protiv poznatog repera, ali i uzbudljive sportske minute. Brzo smo natrag. Dobrodošli natrag. Zbog vrijeđanja hrvatske policije, srpski glumac Sergej Trifunović na Splitskom općinskom prekršajnom sudu osuđen je na 60 dana zatvora. S bujstvom teških optužbi suočen je poznati reper P. Diddy. Terete ga za trgovinu ljudima, prostituciju, reketarenje. Tvrdi da je nevin, ali ostaje u pritvoru. U IN magazinu pogledajte kako izgleda set nove domaće. A sada sport. Ivan Perišić je postao novi igrač nizozemskog prvaka PSV-a. 35-godišnji velikan. Težak poraz Dinama na startu Lige prvaka. Modri su na Allianz Areni u Minhenu poraženi od Bayerna s čak 9-2. Bavarski gigant na poluvremenu. Apsolutno najatraktivniji par večerašnjeg programa Lige prvaka susret je Manchester City-a i Milanskog Intera. O vremenu pred nama, Ivan Čačić. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji. Informacije pratite i na društvenim mrežama Nove TV i portalu Dnevnik.hr. Vidimo se ponovno u Dnevniku Nove TV u 19 sati. Doviđenja.